Osim generalno pozitivnog iskustva studiranja na odjelu za informacijske znanosti, što se tiče samog tipa studija, znanja i prakse koje sam stekla tijekom studiranja, dobila sam također i prijatelje za život s kojima sam i dalje u kontaktu i još uvijek sam u kontaktu sa nekolicinom bivših profesora sa odjela s kojima uvijek mogu podijeliti razmišljanja, usporediti radno iskustvo, praksu, pitati za savjet i tu smatram jednom od privilegija, tako da je moje cjelokupno iskustvo apsolutno samo pozitivno. Trenutno radim kao školska knjižničarka u 2 srednjoškolske knjižnice u Bergenu u Norveškoj. Tijekom posljednje godine diplomskog studija sam se odlučila za razmjenu, odnosno za Erasmus Plus program, to je studentsku praksu koju sam odradila u Bergenu u sveučilišnoj knjižnici sveučilišta u Bergenu i u Narodnoj knjižnici u Bergenu, gdje sam se nakon diplome i vratila. To je sve zahvaljujući kolegijima o školskim i dječjim knjižnicama koje smo dobili na 3. godini studija i na preddiplomskog studija i na diplomskom studiju, i tad se razvila moja ljubav prema školskom i dječjem knjižničarstvu. Tada sam pronašla svoj interes za cijelu struku i zahvaljujući tome sam uspjela dobiti željeni posao. 2010. godine kada sam ja upisivala ovaj studij, moram priznati da sam onaj dio informacijske znanosti apsolutno izignorirala i zanemarila, već sam se više koncentrirala na onaj dio knjižničarstvo gdje sam mislila ok, ako voliš puno čitati, onda je to za tebe. I onda se moj dojam o informacijskim znanostima apsolutno promijenio tijekom studija. Dakle, sve što smo učili o metapodacima, o databazama, o načinu citiranja, o pronalaženju literature, što je dobra informacija, što je loša informacija. I sve to apsolutno pridonosi ovome poslu kojeg ja danas radim, tako da, eto, zahvaljujući tome što sam prošla i naučila informacijskim znanostima, tijekom studija mogu prenijeti dalje na svoje učenike danas.